Nakon što smo početkom mjeseca izvijestili kako su otvorene ponude izvođača za izgradnju druge etape groblje Dubac, na koje se javilo čak 7 međunarodnih, ali nekoliko lokalnih građevinskih tvrtki, upitali smo direktora groblja Dubac, Đura Lonzu, je li odabran izvođač. On pred našim kamerama otkriva kako Povjerenstvo za kontrolu javne nabave još uvijek provodi dodatne analize. Naravno, postoji zakoniti neki postupci tijekom javne nabave koji se moraju proći i kad Povjerenstvo odluči koja je ponuda najbolja, ona će to dati meni na odlučivanje. Tad ćemo moći donijeti odluku o odabiru najpovoljnijeg ponuditelja. Nadam se da bi to moglo biti uskoro. Naravno da ne ovisi to o nama, već o rokovima koji se moraju ispoštovati i dokumentaciji koja se treba u tim rokovima dostaviti. Jedan od ponuditelja bila je i tvrtka Trag, koja je s nešto manje od ponuđenih 95 milijuna kuna financijski najprihvatljivija, no Lonza dodaje kako postoje i drugi čimbenici prilikom odabira. Najpovoljnija ponuda ne znači uvijek i da je ona najbolja. To ćemo znati tek nakon što prođe cijeli ovaj postupak, jesu li svi oni drugi zahtjevi iz javne nabave zadovoljeni. To je niz dokumenata koje treba priložiti i koji trebaju biti u skladu sa zakonom. To u ovom trenutku ja ne mogu niti znam, niti mogu reći, zato što Povjerenstvo će biti to koje će o tome odlučiti. Lonza odgovorno tvrdi kako nema mjesta manipulaciji, kao ni utjecaja drugih subjekata na odabir izvođača. Ne, što ja znam, nije, naime, niti može biti. Postupak javne nabave je takav, on je postavljen kako je postavljen, uvjeti se moraju ispoštovati. Naravno da će Povjerenstvo biti to koje će odlučiti jesu li ti uvjeti ispoštovani i naravno da će najbolja ponuda biti onda od strane Povjerenstva meni predložena. Kako trenutačna situacija nalaže, zadani rokovi ne bi trebali izaći iz okvira, što znači da se u drugu etapu ide prema planiranom. Naime, što se tiče prve etape, mi smo nju završili, upravo u sljedeći petak imamo tehnički pregled, nadam se uporabnoj dozvoli uskoro. Druga etapa, ja se nadam, ukoliko sa ovim postupkom javne nabave sve bude u redu, da bi mogla krenuti kako smo to građanima i najavili koncem petoga, početkom šestog mjeseca i onda imamo rok od 18 mjeseci za završiti drugu etapu. Iznimno su zadovoljni činjenicom da su do danas donesena 1423 rješenja, dok je 89% građana već i uplatilo svojih 90%. Jedan dio građana je zamolio da im se ta rješenja još ne donose do nevidu što će biti sa sezonom. Dakle, razumljivo je, teška su vremena i godina je iznimno teška i ne jedna nego ove zadnje dvije. Nadam se da ćemo do jeseni mi velikim dijelom sve ove zahtjeve koji smo, ajmo reći, na neki način prolongirali i dodijeliti. Tako da ćemo, vjerujem da ćemo nam dio grobnica i nedostaje, da ćemo dodatno projektirati kako bi sve zadovoljili. Za izgradnju grobnica do danas je uplaćeno 60 milijuna kuna, čime su se, kako dodaje Lonza, približili iznosu potrebnom za realizaciju cijelog projekta izgradnje.